Gospodine, pružamo svoja srca k Tebi. Nosimo ljubav koju dijelimo u svakom trenutku, znajući da smo jedno s uskrslim Kristom. Gospodine, dižemo svoj pogled k Tebi. Budi uz nas i podsjeti nas da tražimo dobrotu obećanja u Tvojoj riječi. Gospodine, uznosimo svoje molitve k Tebi. Zahvaljujemo Ti jer nas održavaš, čuvaš i uvijek djeluješ u nama. Podari nam blagost i milosrđe na ovaj sveti dan, kad je Isus uskrsnuo iz smrti i uzašao na nebesa. Amen.